dupli pas, Šimić Mujezinović, Mujezinović, četvrto kolo, četvrti pogodak Mustafe Mujezinovića u Premier Ligi Bosne i Hercegovine. U kakvoj formi igra ovaj čovjek, pravi istinski X faktor zaista u ekipi Amara Osimhen. Sve četiri ove utakmice je Mustafa Mujezinović. Mujezinović sada ulazi u sredinu, prati ga Pervan, Mujezinović je u zoni šuta, dobra prilika za Mujezinovića, vodi željezničar na pecari. 1-0 vodi željezničar. Mujezinović, lijep dribling Mujezinovića, nudi mu se lijevo Šehić i dalje Mujezinović.